i na unazad 5 godina. Dakle, lanjske godine su ponovno, znači već lanjske godine su ponovno izabrani za razmišljenje Zbogljivca Branka Gabriela Vojvodić i za glavnu prednjeg kandidatu Sergio Braco, koji su im sekali na mandatu godinu većinu, očito vrlo uspješno, budući da je ona negdje 2013. zapravo bila pred blokadom računa i dugom prijedno puna kuna, to se uspjelo sve skupa sanirati i prošle godine eto, bilježi i dobit. A sve skupa to ne bi bilo zapravo moguće jer je, moram je to reći, na neki način i na ako bi se zdravio podfinancirano zapravo s obzirom na to da je prije nekoliko godina 900.000 kuna smanjen iznos od tako zvane skupne pretplate, dakle to je ugovor sa vladom, sa državom. Plan je i najveći medijski korisnik HRT, zapravo iznos koji na godišnjoj računi plaća smanjen za 300.000 kuna. Međutim, HINA je to uspjela sve skupa nadoknaditi i to prvenstveno na tržištu, što je prilično zanimljivo jer oni koji znaju kako stoji medijska scena u Hrvatskoj, znači da to nije nimalo jednostavno na neki način, neću preferirati na koljenima i jedva država, tako da porast korisnika na medijskoj sceni je nešto što je hvale vrijedno i to bih istaknuo kao vrlo bitnu stvar. Sve skupa se to ne bi događalo da zapravo samo uredništvo nije sastavljeno od vrsnih profesionalaca. Ja sam isto radio u HINA-i pa bih mogao pojmeniti svakoga tu napraviti. Dakle, ono što uredništvo radi je potpuno autonomno, a da nije, ovo sve skupa ne bi tako gledalo. Jer medijski korisnici koje sam spomenuo, ako žele izvojiti neki mjesečni iznos, neće sigurno izvojiti za nešto što nije standardizirano, što nije novinarski dobro napravljeno i što nije korisno. Dakle, sve skupa kad se uzme u obzir, ja stvarno mislim da tomu priči i sigurno sam zapravo u ime i tijela upravnog vijeća, čini više podnosima i svih ostalih zaposlenih u HINA-i. I zato sam stvarno veliko zadovoljstvo da sudjelujemo u nečemu što je, ajde neću reći, jedinstveno ili rijetko, ali stvarno zaslužuje svaku pohvalu da jedna javna ustanova koja barata sa novcem poreznih obveznika na ovaj način funkcionira i gospodari sa tim novcem koji je zapravo skupne pretplate dana.